Bićemo sada uživo do Düsseldorfa, odlazimo u Njemačku. S nama je Srećko Matić, novinar Deutsche Welle. Srećko, lijep pozdrav i odmah iskazi ljubomore na prekrasnoj atmosferi, čini mi se, i lijepom vremenu u tvome gradu. Kakva je situacija trenutno u Njemačkoj vezano za epidemiju? Ovdje se često može čuti kako se većina zemalja Europe dodatno zatvara dok se mi otvaramo. Pa Domagoj, možda na početku izgleda jako lijepo, ali ono što ću reći vjerojatno će dedramatizirati tu tvoju ljubomoru i možda ipak na koncu razgovora nećeš biti tako ljubomoran. Naime, situacija u Njemačkoj baš i nije tako pretjerano sjajna. Sutra se održava veliki sastanak savezne kancelarke Angele Merkel s predstavnicima saveznih zemalja na kojima se očekuju veliki i konkretni potezi. Konačno, nakon ove mračne, duge zime koje je Njemačka provela praktički kompletno u nekoj vrsti lockdowna, nekom blažem pa onda malo strožem, očekuje se konačno i dolazak proljeća i lagano otvaranje. Naime, vlada namjerava, kako je sada već procurilo prije tog sastanka i prije tih konzultacija, postupno u nekoliko koraka ponovno krenuti u otključavanje, za početak dozvoliti ljudima da se susreću s malo više ljudi nego što su smjeli do sada, nakon toga polako otvarati eventualno i kulturu, sport, gastronomiju i ako se stvari budu razvijale ok, možda tamo negdje koncem idućeg mjeseca možda i kompletno otvoriti, ali sve naravno pod velikim upitnikom, sve ovisi naravno o tome kako će se razvijati situacija i sa novim mutantima. U svakom slučaju velika vijest za Njemačku je da vlada očito odustaje od dosadašnje strategije i fokusiranja na tu incidenciju, od toga bi se sutra moglo definitivno i odustati. Samo da mogu gledatelji povući paralelu sa hrvatskom situacijom, kakav je trenutno na snazi u Njemačkoj režim što se tiče dućana, kafića, škola? Pa možda, kao što već gledatelji mogu vidjeti, možda iza mene, trenutno je situacija takva da kafići ne rade, restorani ne rade, može se naravno cijelo ovo vrijeme, cijelu zimu uzimati stvari to go i radi dostava hrane, dućani ne rade, znači ne može se ulaziti u dućane, sve se obavlja praktički preko online shoppinga ili se stvari preuzimaju u samom dućanu na posebnim mjestima. Za to, to tako traje praktički od 11. mjeseca, neke su stvari bile postrožene u 12. mjesecu, škole su konačno nakon nekoliko mjeseci djelomično otvorene posljednjih dana. Zapravo se odvija hibridna nastava, radi se o tome da učenici, pogotovo nižih razreda, se dijeli na parne i neparne dane, tako da jedan razred se podijeli zapravo u dvije grupe, onda jedna grupa dolazi parnim danima, druga dolazi neparnim. U isto vrijeme dok se iščekuje eventualno neko popuštanje mjera, iz Njemačke stižu i bizarne snimke i vijesti o policajcima koji proganjaju kroz park tinejdžera koji se usudio zagrliti sa prijateljem ili o propisivanju zabrane sjedenja na klupama. Da, Domagoj, upravo tako kao što si rekao. Jedna od tih scena se dogodila u Hamburgu baš prije nekoliko dana. Potpuno bizarno, policija u stilu akcijskih hollywoodskih filmova sa dva automobila kroz park je jurila jednog mladića koji se usudio prekršiti pravila o fizičkoj distanci i pozdraviti se na malo intimniji način sa svojim prijateljima i jurili su ga praktički dok jedan automobil nije izgubio jedan dio. Dečko je na koncu pokušao pobjeći, ali su ga ipak uhvatili jednostavno zbog toga što nije htio dozvoliti da ga legitimiraju. Nisu imali naravno puno milosti prema tome. Podsjećam, ta scena je bizarna iz razloga što policija trenira strogoću na mladim ljudima. Sa dva automobila ga juri po parku, govorimo o zemlji, a to napominju i kritičari posljednjih dana, zemlji u kojoj je jedan terorist, Anis Amri, koji je napravio krvoproliće u Berlinu na Božićnom sajmu, praktički nesmetano iz Njemačke pobjegao preko Francuske u Italiju. A druga epizoda, upravo ovo mjesto na kojem se nalazim, ja ću sada promijeniti samo kameru, odnosno perspektivu kamere i pokušat ću i vašim gledateljima dočarati o čemu se radi. Nalazim se na rijeci Rajni, na čuvenoj promenadi u Düsseldorfu, koja je posljednjih dana postala poznata diljem svijeta po jednoj bizarnoj stvari, naime novoj odluci gradskih vlasti, a ona se tiče zabrane ostajanja na mjestu, odnosno sjedenja na klupima na ovom mjestu tijekom vikenda. Kao što vidimo ovdje, petkom od 15 do 1 i onda u subotu nedjelju od 10 do 1 sat poslije ponoći. Ja ću napraviti sada isto nekoliko koraka, čisto da i gledatelji možda upiju atmosferu, da vide koliko je ljudi ovdje zapravo čeznu za tim normalnim životom. Ovdje je inače ovo mjesto tradicionalno poznato po tome da ljudi jako rado i jako često dolaze ovdje odmoriti se, popiti piće s prijateljima. To su inače te klupe na kojima je bilo zabranjeno sjediti preko vikenda i policija je ovdje dolazila doista zajedno sa komunalnim redarima i tjerala je ljude koji bi sjedili na ovim klupama. Bizarno naravno zbog toga što se ograničava ljudima određena prava i posve nelogično jer ljudi koji inače
ne mogu ovdje sjediti, mogu sjediti sasvim legalno na drugoj strani rijeke, znači samo pređu preko mosta i mogu sjediti i raditi praktički što hoće. Ovdje se inače nalaze i brojni restorani, kao što vidite većinom ne rade, ali ljudi su ipak i sjeli ispred tih restorana, uzeli su neko piće ili hranu to go, sjeli su s prijateljima nakon radnog mjesta, puno je mladih ljudi, puno je i obitelji s djecom. Evo ovdje upravo vidimo i jednog gospodina koji dostavlja hranu ovdje to go uz rijeku, obalu rijeke Rajne. Inače kazne su bile dosta visoke za ljude koji bi recimo sjeli na klupe i kada bi došli komunalni redari ili policija i uhvatili ih u tom prestupu, teoretski bi mogli naplatiti kaznu od 50 €. Međutim, bili su za početak prilično ljubazni i nisu baš sankcionirali sve te ljude. Uglavnom su ih upozoravali na ta nova pravila za koje, kako mi je rekao malo prije jedan policajac u povjerljivom razgovoru, čak ni policija nekada nema pretjerano razumijevanja i oni su rekli da bi praktički radije se bavili nekim konkretnim poslom i lovili kriminalce ili ljude koji krše zakone na jedan stvarno ozbiljan način, a ne građane koji jednostavno nakon duge, duge zime konačno žele uživati u prvim toplim proljetnim danima i jednostavno se družiti sa svojim prijateljima. Srećko, ovdje se žestoko raspravlja o aferi cijepljenja preko reda u trenutku kada nam nedostaje cjepivo za one skupine za koje smo se kao zajednica odredili da imaju prioritet. Ministar zdravstva ovdje čitavu priču pokušava gurnuti dalje od sebe i od svoje odgovornosti u zonu moralne odgovornosti liječnika pojedinca. Pa to je ovdje ipak malo drugačije, ovdje se zna čija je to nadležnost, koja je zapravo za to odgovoran, a to je konkretno ministar zdravstva Jens Spahn, koji je proteklih dana poprilično na meti raznih kritika i čovjek čija je zapravo i daljna politička karijera na istaknutim pozicijama u Njemačkoj krajnje upitna. Naime, Jens Spahn je jedno vrijeme čak i figurirao kao mogući budući kancelarski kandidat Unije već na sljedećim izborima na jesen, ukoliko se lideri CDU-a i CSU-a ne uspiju odgovoriti. On je bio dosta perspektivan, mlad političar koji je utjelovljavao tu novu uniju, znači jednu kozmopolitsku uniju. On je inače gej, živi zajedno sa jednim muškarcem u Berlinu, sasvim jedno novo lice kršćansko-demokratske unije u Njemačkoj. Međutim, sada posljednjih dana mnogi ga dovode u znak pitanja i čak mu se pomalo klima i pozicija u ministarstvu zdravstva, jer ga se smatra zapravo glavnim i odgovornim za neuspjehe u kampanji cijepljenja. A inače, svi ovi koji se cijepe preko reda u Njemačkoj bi se već uskoro mogli suočiti sa osjetljivim financijskim kaznama. Koalicija se naime dogovorila da će sve te koji se guraju preko reda da se ne baci cjepivo mogli biti kažnjeni maksimalnom kaznom do 25 €. Bilo bi zanimljivo kakva bi situacija bila u Hrvatskoj kad bi se ovdje tako stvari postavile. Srećko, što je pak sa odnosom Njemačke prema AstraZeneca cjepivu? S jedne strane, dakle, Njemačka je otišla najdalje u reduciranju toga kod koga se sve AstraZeneca može primjenjivati. S druge strane, ne treba zanemariti činjenicu da, na primjer, Angela Merkel, ako se ne varam, još uvijek nije cijepljena i da mnogi promatraju kako će se ona postaviti upravo u kontekstu AstraZeneca. Tako je, Domagoj, ovdje uporno neki već danima zapravo guraju Angelu Merkel da se cijepi preko reda, sasvim bizarno, to možete usporediti sa situacijom u Hrvatskoj, i ona uporno kaže da neće, da se ne želi cijepiti preko reda. Naime, čak poznati imunolozi, virolozi rekli su da bi to njezino cijepljenje AstraZenecom imalo i određeni promotivni karakter, jer to cijepivo ovdje definitivno ima jedan veliki PR problem, to priznaju svi stručnjaci, svi osim vlade zapravo, koja uporno brani tu činjenicu da do sada to cijepivo je po preporuci Njemačke komisije za cijepljenje zapravo dozvoljeno samo za osobe od 18 do 64 godine i događa se bizarna situacija da to cjepivo stiže, do kraja ovog tjedna bi trebalo stići nešto više od 2 milijuna cjepiva i te doze zapravo jednim dobrim dijelom još uvijek leže u nekim frižiderima zbog toga što mnogi ljudi odbijaju se jednostavno cijepiti i zato su i neki političari predložili da se promijeni redoslijed priorizacija cjepiva. Učitelji i nastavno osoblje su recimo sada poskočili, oni su zapravo sada postali prioritet kako bi dobili to cjepivo, ali recimo u Njemačkoj ima negdje oko 6 milijuna ljudi koji su samo bliža rodbina osoba kojima je potrebna njega, oni jedva čekaju na neko cjepivo, ali morat će se očito strpiti jer vlada još uvijek ne želi promijeniti tu odluku i dalje ostaje kod toga samo 18 do 64 godine, sve dok se naravno nešto ne promijeni u stručnim krugovima. Radi se, kao što rekao, na preporuku stručnjaka
iz Savezne komisije za cijepljenje. Srećko, možemo li se osvrnuti na situaciju vezanu za rusko cijepivo? Naime, iz Rusije nude navodno svima zainteresiranima svoj Sputnik V. Međutim, moglo se čuti i kontraargumenti, prije svega iz komisije, oko toga koliko je realno tog cijepiva doista i dostupno, a koliko je riječ o jednoj lukavoj PR igri Rusije. Pa to je stvar o kojoj se ovdje sasvim otvoreno priča, pogotovo u kontekstu ponašanja nekih manjih članica Europske unije, među njima i Hrvatske. Naime, Mađarska, Češka i Hrvatska su upravo te tri zemlje koje se i ovdje spominje u kontekstu ruskog Sputnika, odnosno, kao što si rekao, PR ofenzive Moskve. Naime, iz nekoliko razloga. Vidjeli smo da je to cijepivo dosta pompozno uz jako veliki broj medijskih izvještaja stiglo u Mađarsku, ali pretpostavljam da jedan veliki dio vaših gledatelja zapravo ne zna koliko je tog cijepiva stiglo u Mađarsku. Naručene su zapravo 2 milijuna doza, a u Mađarsku je stiglo dovoljno cijepiva za samo 60 tisuća ljudi. Znači, stara dobra taktika da se napravi jedna velika PR kampanja. U Europskoj uniji, u Njemačkoj, to su barem izjave koje se kažu iza kulisa, ne želi se javno govoriti pred kamerama kako se ne bi dodatno pogoršala atmosfera koja trenutno vlada u odnosima Europske unije i Moskve, nisu zadovoljni tom dozom transparentnosti od strane ruskih vlasti. Po brojkama koje imamo na raspolaganju, a njih je jako malo, nemamo kompletnu situaciju. Postoje velika pitanja vezana uz kapacitet proizvodnje, pitanje da li Rusi doista mogu proizvoditi dovoljno cjepiva. Postavlja se još uvijek pitanje zašto Rusija izvozi to cjepivo, iako ga nema dovoljno čak ni za vlastito stanovništvo. I još jedno važno pitanje, naravno, što će biti sa dozvolom korištenja od strane Europske agencije za lijekove EME. Rusi tvrde da su navodno predali zahtjev, ali još uvijek nismo dobili dokaz za to. I to je isto jedno veliko pitanje na koje čekamo odgovor. A što se tiče ovih manjih zemalja poput Češke, Mađarske i Hrvatske, recimo pogotovo Hrvatske, pitanje je naravno i ovdje bilo zašto je hrvatski premijer Plenković tako pompozno najavio da će doći veća količina ruskog cjepiva, možda već u kratkom roku, i onda praktički dan dva kasnije reterirao i spustio loptu na zemlju. Pitanje je naravno i ovdje neki stručnjaci koji mi kažu u OFU, možda ne bi bilo zgoreg pitati premijera je li se nešto u međuvremenu dogodilo, je li bilo možda nekih telefonskih poziva i poruka iz Brisela ili Berlina. Srećko, za sam kraj jedna tema kojom se ovdje još uvijek bavimo, a riječ je o prilično burnoj reakciji premijera Plenkovića na slučaj tri majmuna. Riječki kafić, prosvjed riječkog ugostitelja nezadovoljnog mjerama zbog korone. Premijer je iskoristio da bi tu vrstu prosvjeda na društvenim mrežama usporedio sa proganjanjem Židova, sa nacizmom, fašizmom, njegovi suradnici sa segregacijom. Koliko je to, recimo, nešto tako moguće u Njemačkoj? Bez obzira na to, slagao se neko sa političkom satirom i kritikom i načinom na koji su oni izneseni ili ne? Pa Domagoj, kad već postavljaš to pitanje, moram priznati možda i gledateljima da često dobijem stvarno i upite i od kolegice, i od kolega, i od mojih poznanika iz Hrvatske ili BiH, recimo, često dobijem poruke sa sadržajem što bi se dogodilo da, recimo, Angela Merkel napravi ovo ili ono. I ovaj put se to dogodilo, stiglo je nekoliko poruka baš sa tim upitom što bi se dogodilo da Angela Merkel, recimo, usporedi jednu političku, protestnu, motiviranu akciju kao bunt protiv vladinih mjera i u tom istom kontekstu govori o stradanju milijuna Židova, o holokaustu. Mislim da je to pitanje da možda nešto raščistimo, po mom mišljenju apsolutno deplasirano pitanje, jer ono bi imalo smisla kada bi Angela Merkel stvarno tako nešto radila ili napravila. Apsolutno je, po mom mišljenju, nemoguće, nezamislivo da ona napravi nešto tako. Ovdje u demokratskom spektru postoji apsolutni konsenzus oko toga što je holokaust, to je najveće zlo koje se dogodilo, barem u njemačkoj povijesti, industrijsko uništavanje milijuna Židova od strane jedne ideologije koja je prezirala ljude, pogotovo kršćansko-demokratski političari morali bi biti svjesni toga da je ta ideologija bila usmjerena protiv ljudi, a po kršćanskom nauku ljudi su zapravo živi Bog i zbog toga treba biti jako oprezan s tim stvarima. Bilo je doduše nekoliko primjera i u Njemačkoj i u Austriji, recimo u novijoj prošlosti, kada su recimo AfD-ovci akcije političkih protivnika iz ljevičarskih ili radikalno ljevičarskih krugova
označili praktički kristalnom noći i u Austriji, jer recimo bivši vicekancelar upravo koristio takvu jednu riječ. AfD-ovci su u Njemačkoj isto koristili recimo Davidovu zvijezdu, takozvanu židovsku zvijezdu, kako bi svoje protivnike političke pokušali diskvalificirati. Međutim, na dosta intenzivnu akciju i reakciju civilnog društva, medija, kritičara, kompletne javnosti, barem one demokratski usmjerene, morali su naravno i oni priznati da su pogriješili i javno se ispričati. Recimo, AfD-ovci su u Njemačkoj pisali i pismo, otvoreno pismo Središnjem vijeću židova u Njemačkoj, zamolili su za ispriku. Jedan slučaj sličan, ako imamo možda još minutu, dogodio se zapravo i u Berlinu prije nekoliko godina. Više restorana je zabranilo, odnosno reklo, zapravo bilo bi korektnije reći, da političari AfD-a nisu dobrodošli, da ih ne žele poslužiti upravo zbog njihove politike s kojom se vlasnici restorana nisu slagali. Zanimljivo je da su AfD-ovci koristili dosta intenzivan vokabular kako bi protestirali protiv tih akcija, a još je po mom mišljenju zanimljivije da stranka koja inače ima jako puno prigovora na pravnu njemačku državu, da je koristila upravo instrumente te njemačke pravne države, da je zapravo odustala od njihovog korištenja kako bi zapravo pred sudom istjerala pravdu, jer su naravno znali ako tuže da neće imati puno šansi, baš kao što su rekli mnogi pravni stručnjaci u Hrvatskoj. Radi se jednostavno o možda neukusnoj akciji, ali sasvim dozvoljenom izražavanju političkog protesta i na koncu izražavanja slobode mišljenja. Hvala ti Srećko za sada. Srećko Matić bio je s nama uživo iz Düsseldorfa. Hvala vam na pozivu.